izgrađena 1939. godine. Te iste godine je jedan od najpoznatijih hrvatskih zagrebačkih arhitekata, Vrkljan, isprojektirao zgradu i završio ju. Nakon toga kreće ono što je Republika Hrvatska danas stekla svoju suverenost i opstojnost. Svaka pločica odiše prošlošću, pričom koja se događala u ovoj zgradi. Nemojmo zaboraviti da ova zgrada je promijenila puno korisnika. Mi smo protiv prošlih jedno 10 godina imali imovinsko-pravne sporove kako bismo dokazali legitimnost da možemo boraviti u ovoj zgradi. Republika Hrvatska je uložila vrijednosti od 25 miliona eura u postupak cjelovite obnove kako bi ovo pojedinačno zaštićeno kulturno dobro dalje nastavilo svoju dugu tradiciju obrazovanja učitelja Republike Hrvatske. Republika Hrvatska ima 7 učiteljskih fakulteta, ova zgrada, ovaj fakultet, ovo sveučilište je lučonoša razvoja učiteljstva Republike Hrvatske. Ali ne bismo uspjeli bez vas, bez potpore prije svega resornih ministarstava, mislim na ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladi, mislim na ministarstvo graditeljstva, mislim na ministarstvo kulture, mislim na ravnatelja ovdje koji danas sjedi s nama, to je SAFU-a, mislim na državne tajnike, posebice ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih, mislim na državne tajnike u ministarstvu i kulture i graditeljstva. Mislim na sve naše škole gdje smo izvodili nastavni proces. Mislim na sve one beskonačne pozive, vikendom, mailove, uvjeravanja da moramo završiti ovo. Dakle, ova zgrada ima sveukupno oko 12.500 kvadrata, imamo 3 etaže, dolje podrum. Nakon završetka cjelovite obnove, mi ćemo zgradu, mi smo sad pripremili fazu etažiranja, ići u vlasništvo. Nemojmo zaboraviti da smo mi ovu zgradu zatekli u stanju neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, ilegalnih stanara, teških oštećenja zgrade s obzirom na određene nosive stupove koji nisu postojali. Ova zgrada danas ima je na razini 3 s obzirom na sigurnost, da ne daj Bože nekakav isti ili ne daj Bože još i veći potres.